Dobar dan. Prvo, dakle, treba li nam novo sveučilište? Ne bismo li nakon 25 godina od rata trebali raditi na demilitarizaciji? Mi uporno povećavamo budžet za vojsku, otvaramo sveučilišta koja će proizvoditi isključivo vojne kadrove i konačno, je li prikladno ime novog sveučilišta Franjo Tuđman s obzirom da je Međunarodni kazneni sud utvrdio da je Franjo Tuđman sudjelovao u udruženom zločinačkom poduhvatu? Izvolite odgovor. Dakle, oružane snage trebaju obrazovano, kvalificirano i motivirano osoblje za djelovanje kompleksnim okolnostima svih novih ugroza i uporabu modernih tehnologija, a samostalno sveučilište obrane i sigurnosti je izvrstan okvir za nastavak provedbe čak 7 postojećih studijskih programa u suradnji sa sveučilišnom zajednicom Zagreba i Splita te razvoja specijaliziranih studijskih programa poput sveučilišnog interdisciplinarnog poslijediplomskog specijalističkog studija domovinske sigurnosti gdje čekamo upis novih generacija. Sveučilište omogućuje okrupnjavanje, pojednostavljanje poslovnih i nastavnih procesa radi lakšega upravljanja te razvoja kontrole kvalitete i standarda obrazovanja. Dakle, ono sve što je usmjereno prema razvoju hrvatske vojske. Dakle, mi i dalje ostavljamo suradnju sa civilnim institucijama, međutim, nekakve stvari poput taktike, vojnog opremanja, vojnog upravljanja su stvari koje su iznimno stručne i bitne za nas i zato u ovom trenutku želimo se dati više snage. Što se tiče samoga imena, mislim da ime vrhunski odabrano zašto je riječ o prvom hrvatskom predsjedniku. Hvala. Hvala vam lijepa. Kolega Pavliček, za što se javljate? Predsjedniče Sabora, tražimo stanku od 10 minuta. Samo malo, onda vas molim, prvo ide po prioritetu povreda Poslovnika, nakon toga ćete dobiti. Kolega Reiner se javio, izvolite. Samo se isključite. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, riskirajući da dobijem opomenu, želim vrlo jasno reći da je upravo sramotno i besprizorno u ovoj zgradi tvrditi da je dr. Franjo Tuđman zločinac. On je stvaratelj Hrvatske države, bez njegovog vodstva pitanje kako bi Hrvatska država izgledala i pitanje je da li bi oni koji o njemu tako danas govore uopće tu sjedili ili bi bili negdje u Užicama. Hvala lijepo. Zahvaljujem kolega Reiner. Slažem se sa većim dijelom onog što ste kazali i molio bih zastupnika i zastupnice da biraju riječi, međutim hrvatska javnost sudit će onome što govore. Kao što znadete, svaki zastupnik i zastupnica imaju pravo izgovoriti ono što oni smatraju da je točno ili nije točno. S time se ne moramo slagati, u ovom slučaju se naravno i ne slažemo, ali to je pravo kolegice da to kaže i da to čuju i hrvatski građani. Izvolite kolega Pavliček. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, ovo je sramotno. Kako vas nije sramota da možete reći da je prvi hrvatski predsjednik zločinac? Pa on je vama omogućio da ovdje danas sjedite. Ovo reći ovdje, ovo je nečuveno. Ja ovo ne mogu shvatiti. Hvalite zvijezdu petokraku koja je razarala Vukovar, a smatra da je prvi hrvatski predsjednik zločinac. Kako vas nije sramota? Trebate biti udaljeni sa sjednice. Kolega Pavliček, dakle, ovo je Hrvatski sabor u kojem su zastupnici i zastupnice izabrani od strane naroda i još jednom ponavljam, niti se ja ne slažem s onim što je kolegica kazala. Međutim, to su njeni politički stavovi i ona s tim stavovima ide pred birače i oni ju podržavaju ili ne podržavaju. Dakle, nismo ovdje zato da branimo drugima da govore što žele. O tome će odlučivati hrvatski građani i još jednom ponavljam, i meni ono što je izrečeno potpuno neprihvatljivo, ali zastupnica je izabrana u Hrvatski sabor. Izvolite. Povreda Poslovnika, zastupnica Peović. Dakle, povreda Poslovnika, članak 238. Ovdje je dozvoljeno u sabornici iznositi činjenice. Ja sam iznijela činjenicu, dakle, Međunarodni kazneni sud je to ustvrdio, a ne ja. I molim da se ovdje ne optužuje zastupnike i zastupnice, ne kvalificira njihove izjave i pritom uopće ne navodi što je netočno i nečinjenično rečeno.
Kolegice Peović, niste vi iznijeli nikakvu činjenicu, vi ste iznijeli svoj stav, činjenice su potpuno drugačije od onoga što ste vi govorili, tako da nemojte govoriti da se tu radi o činjenicama, jer to činjenice nisu. Kolega Bulj, izvolite. Hvala lijepo. Povreda Poslovnika na kolegicu Peović koja je rekla da je u biti zločinački poduhvat Domovinski rat, što je apsolutna neistina. Jedina prava istina da je Domovinski rat osloboditeljski rat, rat koji je dozvolio da u Hrvatskoj imamo demokraciju i u tome ratu su date velike žrtve na zajedništvu za slobodu RH i to je činjenica. Nikakvi kazneni sudovi nisu rekli da je Domovinski rat bio zločinački poduhvat. Nikakvi. To je pokušaj da se Domovinski rat obezvrijedi. Domovinski rat je svetinja. Domovinski rat je nastao na zajedništvu. Kolega Bulj, hvala vam lijepa. Hrvatskog srpskog četničkog agresora. Kolega Bulj. JNA. Hvala vam lijepa. Imam li još potrebe dalje govoriti? Izvolite. Povreda Poslovnika. Gospođa Peović je rekla da je Domovinski rat zapravo zločinački rat, ako je Franjo Tuđman bio na čelu države u to vrijeme. Ja bih samo htio reći da je Tito zločinac koji je dokazan i da je crvena petokraka zločinačka koja je napadala Vukovar. Hvala. Kolega Mlinarić, to nije bila sada povreda Poslovnika, ja vas molim sada da završimo. Razumijem da su emocije se podigle nakon one izjave zastupnice Peović, koja je i meni još jednom ponavljam neprihvatljiva, ali moram ovdje isto tako braniti pravo zastupnika da iznose svoje stavove i svoja mišljenja. Tako da molim da to uvažite. Stanka je zatražena od strane kluba Suverenista, bit će odobrena, tako je. Još se javljaju za povredu Poslovnika ponovo kolegica Peović i kolega Zekanović. Da, povreda Poslovnika, ovdje se krši ustavne odrednice. Ovdje govorimo o partizanima, Titu, antifašizmu kao zločincima. Mislim da biste trebali kolegice kao potpredsjednik Sabora izreći opomenu. Ovo je sad kršenje opomenu. Poslovnika s vaše strane i sada vam dajem opomenu. Ovo nije nikakva, nije se radilo o kršenju Poslovnika, pogotovo o iznošenju nekih stavova, jer nisam ni vama dao opomenu za stav koji je potpuno neprihvatljiv i uvredljiv za veliku većinu hrvatskih građana. Izvolite, kolega Zekanović. Poštovani predsjednik Sabora, 238, naravno. Ne mogu vjerovati da se o ovome govori bez povišene intonacije. A upravo smo čuli najskandalozniju izjavu u povijesti Hrvatskog sabora. Najskandalozniju. I vi ste tek sada nakon pet puta što kolegica govori njoj onako skoro preko volje dali opomenu. Kolega Zekanović, ajde molim vas sjedite. Ima vrijeme moje, ima još 7 sekundi. Izvolite, nemojte vi govoriti što sam ja osjećao i kako sam ja govorio i kojim tonom. Nemojte, molim vas, mi vi presuđivati. Ja govorim kolegama zastupnicima i molim vas, ja mogu reći svoju povredu Poslovnika, ali ne mogu reći. Imate još 10 sekundi, izvolite. Dakle, skandalozno je da svi vi ovdje, a i vi predsjednice Sabora, na ovaj način gledate i tolerirate najskandalozniju izjavu u povijesti Hrvatskog sabora. Dakle, kolega Zekanović, niste uopće bili ovdje i ne znam jeste li pratili sve ono što sam rekao i iza toga stojim. Dakle, meni je izjava zastupnice Peović potpuno neprihvatljiva, netočna, ne bazira se na činjenicama i to je jedna stvar. Druga stvar je što zastupnici i zastupnice koji su izabrani u Hrvatski sabor mogu iznositi svoje stajalište, svoje političke sudove, a o njima će se naravno najjasnije i najbolje očitovati hrvatski građani. Dakle, ovdje su suočena dva načela. Pravo njeno da govori što misli da je točno ili što je njen politički stav, ali isto tako i pravo da štitimo dignitet Domovinskog rata, prvog hrvatskog predsjednika, poginulih branitelja i to i činim. Izvolite, kolega Bulj, vi ste se isto javili. Dao sam povredu Poslovnika. 238 na kolegu Zekanovića koji govori da nismo reagirali. Ja sam reagirao, kolega, nemojte biti papa veći od papi. Ja sam osobno reagirao, a vi prozivate sve saborske zastupnike. I kad je grmilo kolega Zekanoviću, ja sam i tada reagirao kao vrlo mlad čovjek. I nemojte tvrditi da niko nije reagirao. Stav o Domovinskom ratu je ovdje jasan moj kao saborskog zastupnika i moga kluba. I nemojte biti papa nad papama i tvrditi da ja nisam reagirao kad sam reagirao. I kad hvala, govorite svi Bulj. Saborski zastupnici, to bi ga samo zamolio da ne vrijeđa
saborske zastupnike. Hvala kolega Bulj. To je jasno, dakle kolega Zekanović nije uopće bio nazočan, javio se i kolega Reiner, kolega Mlinarić, kolega Bulj, javilo se nekoliko zastupnika s mjesta predsjedavajućeg i ja sam rekao svoje mišljenje o tome, dakle ne treba nam netko ko će nam soliti pamet, posebno onaj koji nije bio nazočan tijekom rasprave. Izvolite kolega Zekanović. Poštovani predsjedniče Sabora, iako mi nije bilo omogućeno, jer iako je sabornica poluprazna, bio sam tu, čuo sam što se događa. Druga stvar, tu ste intonaciju kolega Bulj mogli upotrijebiti prema kolegici Peović, ne prema meni, jer nemate razloga, da, nemate razloga, kolegici Peović ste lijepo umiljato rekli, a kolega Bulj, čuvajte se GMO-a i dalje budite simpatični prema kolegici Peović. Kolega Zekanović, uzimate si malo previše prava. Na vrlo jedan ružan i neprimjeren način govorite o svojim kolegama, prosuđujete ton čak kojim je ko govorio. To do sada nije bio običaj u Hrvatskom saboru, a neće ni biti. Pa bi vas ja sad sve pozvao da zaustavimo malo ovu raspravu, jer mislim da nije sve jasno. Svi smo rekli sve što smo trebali kazati. Jel možemo nastaviti dalje? Stanku možete zatražiti, ali molim, izvolite kolega Vidović, što bi vi htjeli? Zahvaljujem predsjedniče Sabora. Pa mislim da ste vi povrijedili članak 236 Sabora. Dobro. Jer tamo kaže zastupniku koji želi govoriti o povredi poslovnika, predsjedatelj daje riječ čim zatraži, a zastupnik se mora pozvati na konkretan članak. Ovo sad izgleda kao govor na pijaci. Slažem se s vama, kolega Vidović, međutim, strasti su bile malo uzavrele uslijed izjava koje su netipične i neprihvatljive i meni, ali zato sam dozvolio da ljudi kažu svoja mišljenja, međutim, slažem se da je izišlo malo izvan okvira, pa bih vas sad pozvao da stanemo na loptu. Javio se kolega Bačić sada za zahtjev za stanku, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, u ime Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice tražim stanku 10 minuta kako bismo se još jednom u klubu osvrnuli na Zakon o osnivanju Vojnog sveučilišta dr. Franjo Tuđman. Ne iz razloga kako bi mi u klubu dvojili o potrebi osnivanja ovog sveučilišta, nego kako bismo jasno u Hrvatskom saboru dali do znanja kako nećemo dozvoliti mi u Klubu zastupnika Hrvatske demokratske zajednice da pojedini zastupnici svoje frustracije i želje i žal za stvaranjem što je stvorena Republika Hrvatska izražavali na način da klevetama, lažima govore o prvom predsjedniku Republike Hrvatske i utemeljitelju moderne i suverene Hrvatske dr. Franji Tuđmanu. Jer kao što je već u svojoj povredi poslovnika potpredsjednik Sabora rekao, Franjo Tuđman je najzaslužniji čovjek za stvaranje suverene i samostalne Hrvatske, jedan od najvećih hrvatskih sinova. I nećemo dozvoliti da se na njega klevetama i lažima nabacuju oni koji su i ideološki i svjetonazorski nasljednici Saveza komunista Jugoslavije, kojima i danas petokratka znači puno više nego povijesni hrvatski grb. Mi smo ovdje u Hrvatskom saboru jasno rekli što mislimo o insignijama, o znakovlju bivšeg komunističkog sustava i očekujem da se gospođa Peović ovdje svima nama, pa ako hoćete i sinu prvog hrvatskog predsjednika koji je ovdje u ovom klubu, ispričate. Kad je kolega Zulin, gospođo Peović, vama rekao za vašu baku što je ona radila za vrijeme i nakon Drugog svjetskog rata, tražili ste ispriku Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice. Najmanje što Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice može tražiti, da se javno pred hrvatskom javnošću ispričate za sve što govorite o doktoru Franji Tuđmanu i zlatnim vremenima stvaranja suverene i samostalne Hrvatske. Hvala lijepo. Imamo povredu poslovnika, izvolite kolegice Peović. Povreda poslovnika 238. Dakle, opet se vrijeđa i sad bi već rekla na neki način izlostavlja članica, odnosno zastupnica ovog parlamenta dozvoljavajući, dakle, vi uzastupno dozvoljavate svojim zastupnicima koji repliciraju, sad ovdje već repliciraju jer zapravo uopće ne odgovaraju niti pozivaju na povredu poslovnika. Kolegice i drže predavanje Peović o tome što bih ja ovdje trebala. Kolegice ili ne bi trebala. Peović, dakle, kolega Branko Bačić tražio je stanku, nikakvu repliku i molim vas da barem proučite poslovnik kada se već upuštate u ovakve akrobacije.
Izvolite, kolega Beljak, vi ste isto tako tražili stanku. Hvala lijepa. Poštovani predsjedniče Sabora, uvažene kolegice i kolege, u ime Kluba saborskih zastupnika HSS-a i HSU-a tražim stanku u trajanju od 10 minuta kako bi se malo slegle strasti. Dakle, kad kolega Bačić toliko glorificira Tuđmana, u principu radi suprotno od onoga što je radio Tuđman. Dakle, Tuđman je inzistirao na pomirenju. A tu ja ne vidim pomirenja, nego vidim nove podjele u hrvatskom narodu i u Saboru. Mislim da 99,9% ljudi u Hrvatskoj ne smatra da je Domovinski rat bio zločinački poduhvat, da je to opće poznata i prihvaćena činjenica među svim strankama iz ljevice i iz desnice. Pa svi znamo što se događalo. Ali isto tako, raditi crno-bijele stvari, prozivati tu crvenu zvijezdu kao nešto ne znam kako zlo, nije korektno i prema Franji Tuđmanu koji je nosio tu zvijezdu. Mislim, povijesne stvari su jasne. Nisu stvari crno-bijele i mislim da bi se trebali doista svi relaksirati, ne baviti poviješću koja je takva kakva je, nego budućnošću, a ne stvarati nove podjele prozivajući nekoga da je nasljednik, ne znam, komunističke partije kad se zna da je velika većina, 95.000 članova komunista otišlo u HDZ. A to svi znaju. Tako da, ajmo malo svi skupa spustiti tenzije. Hvala. Stanka će biti odobrena. Mislim da se prije kolega Dretara javio kolega Bulj. Hvala lijepo. Ja bih tražio stanku u ime kluba Mosta od 10 minuta o prijedlogu osnivanja Sveučilišta za obranu i sigurnost i naravno da mi to podržajemo, da Hrvatska vojska dobije nove sposobnosti i nova znanja. Osobno sam tada kao čovjek koji je bio u ratu i kao časnik prošao na Hrvatsko vojno učilištu određena obrazovanja i znanja koja su nam mnogo vrijedila i mnogo značila i znači da hrvatski vojnik i hrvatska vojska minimalno zaslužuje da osnuje se i sveučilište i nove obrazovne institucije jer sposobnosti i znanja koje hrvatski vojnik treba imati za našu sigurnost vidimo u svim krizama koji mogu uvijek, vidimo i samom pandemiji, kad je trebalo postavljati šatore, kad je trebalo reagirati kod potresa, kod poplava, kod požara, uvijek je hrvatski vojnik tu i naravno da očekujemo da uloga hrvatskog vojnika u našoj državi bude sigurnost i uloga hrvatskog vojnika u Domovinskom ratu je neupitna. Domovinski rat je temelj moderne hrvatske države i nema ovdje šta god držati predavanja ni s liva ni s desna. Jer kad je grmlo, a ima je godine, a nije bio, on docirati ljudima koji to i ne naglašavaju, a bili su na prvim crtama u rabatinkama u Domovinskom ratu i još im docirati s kojima će se temama baviti. Nebitno, ali to bila Peović, naša kolegica, Zekanović, Bulj, Deur koji je bio, Čipe ili bilo ko. Znači, ne. Domovinski rat je temelj samostalne Republike Hrvatske. I tada je bio predsjednik prvi dr. Franjo Tuđman i to je stav koji morali bi imati svi zajedno. Ne trebamo se slagati politički, ali u Domovinskom ratu u rovu nismo pitali jedan drugoga je li ti did bio partizanima ili ustašama. I šta sad provocirate zbog nekoliko poena tu žrtvu u Domovinskom ratu? Protiv zločinačke velikosrpske agresije. Hvala vam lijepa. Zato podržajem da se osnije učilište, da se čuvaju sposobnosti hrvatske vojske. Hvala vam lijepa, stanka će biti odobrena. Idemo dalje, kolega Dretar, izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Eto, konflikt koji je ovdje nastao još samo jednom pokazuje koliko je u stvari duboka podjela i neusuglašenost oko nekih od osnovnih stvari koje Domovinski pokret smatra temeljem današnje moderne hrvatske države, te naravno iz borbe i žrtve hrvatskih branitelja i svih stradalih osoba u Domovinskom ratu. Hvala dragome Bogu, proizlazi danas i pravo svih nas da ovdje sjedimo, te se ovdje u potpunosti slažem, to jest suglasan sam sa svima koji jednako misle i govore. Tražim dakle stanku u ime Kluba Domovinskog pokreta da se još jednom svi malo smirimo, te naravno da se mi unutar našega kluba konzultiramo i odlučimo kako ćemo nastaviti dalje, jer je evidentno da ne samo ovdje u Hrvatskom saboru, nego i u cijelom hrvatskom društvu, na samo jedan mali okidač kada počnemo govoriti o Domovinskom ratu nastane ovakva rasprava. Pa se evo ujedno ispričavam i ministru Banožiću koji ovdje umjesto da osniva sveučilište mora slušati ovakve rasprave. Vjerujem da ima posla, ali
stat ćemo, konzultirat ćemo se. Jedino mi je žao što ne mogu uložiti zahtjev za stanku u ime vašeg koalicijskog partnera, to je Srpska demokratska stranka koja je očigledno u prozivanju doktora Tuđmana ratnim zločincem ne vidi apsolutno ništa upitno. Jako mi je žao da ovdje nismo čuli njihov glas. Hvala lijepa. Idemo na iduću stanku, na idući zahtjev, poštovana zastupnica Ivana Posavec Krivec, izvolite. Zahvaljujem poštovani predsjedniče Hrvatskoga sabora. Stanku molim u trajanju od 10 minuta za klub SDP-a, a samo sa razlogom da se pokušamo vratiti na ovu iznimno važnu temu koju danas imamo na dnevnom redu Hrvatskog sabora, koja bi trebala odrediti budućnost Republike Hrvatske, budućnost naših oružanih snaga, pa i u samom pogledu onoga što NATO od nas očekuje. Dozvolite mi da ovu stanku mi u SDP-u iskoristimo na to da sve kolegice i kolege podsjetimo da je Hrvatski sabor 2000. godine donio deklaraciju o Domovinskom ratu. Upravo u toj deklaraciji o Domovinskom ratu jasno su izneseni svi stavovi svih klubova i zastupnika u tadašnjem parlamentu i pozvani smo svi skupa da štitimo tekovine Domovinskog rata u nastanku ove naše domovine i mislim da naši stavovi u tome nisu nejasni. Stoga bi molila da u ovih 10 minuta stanke zapravo svi ponovimo što smo zajednički donijeli u deklaraciji o Domovinskom ratu i da na neki način poštujemo ono čega smo se dogovorili prije puno godina. Hvala vam. Zahvaljujem se i vama. Kolegica Puljak, izvolite. Evo i ja tražim, pridružujem se svim ovim stankama. Ja bih rekla da je jedan od ciljeva Domovinskog rata bio i da imamo državu i institucije koje slijede zakone. Ovdje imamo prijedlog o osnivanju sveučilišta u kojem imamo velikih problema da ne slijedi sve zakone o osnivanju takvih ustanova, dakle zakone o visokom obrazovanju, zakone o osiguranju kvalitete o visokom obrazovanju i to je ono o čemu moramo razgovarati. Vratimo se na tu diskusiju. Domovinski rat je za nama, imamo državu, imamo institucije ove države i krenimo raditi i krenimo u budućnost. Hvala. Zahvaljujem, slažem se sa velikom većinom onog što je izgovoreno i molio bih zastupnice i zastupnike da do onih stvari koji su temelj moderne hrvatske države drže, da vode računa o tome što izgovaraju. Podsjetila i kolegica Posavec Krivec na deklaraciju o Domovinskom ratu koji je Hrvatski sabor donio i molim vas da se o tome vodi računa. Idemo sada na stanku, 10 sati i 20 minuta nastavljamo.